Kada izvodimo vježbe stojeći, bitno je kako stojimo. Sad ću vam pokazati kako zapravo treba stajati dok se izvode vježbe stojeći. Širina stopala je u širini ramena, koljena su malo savinuta, znači nemojmo stajati s ravnim nogama, nego su koljena malo savinuta, trbušnjaci su stisnuti i zdjelica je malo zarolana, znači ne raditi tu uvijanje donjeg dijela leđa, nego zarolati malo zdjelicu, stisnuti čvrsto trbušnjake i leđne mišiće kako bi stup tijela, kor, bio čvrst. Na taj način ćemo bolje i pravilnije izvoditi vježbe. Gore ramena su lagano prema nazad i zatim u tom stavu izvodimo vježbe bilo da radimo sa vučicama, sa girijom ili sa šipkom. I zatim u tom stavu možete izvoditi sve vježbe.